Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan dnevni divan. I danas vam donosimo zanimljive teme, zanimljive goste. Predlažem, ostanite s nama i pogledajte što smo vam to pripremili. Snimljen je dokumentarni film o najvećem bolničkom stacionaru u Domovinskom ratu u Starim Mikanovcima u produkciji umjetničke organizacije Aser Savus. Priča je to o ratnoj ispostavi opće bolnice Vinkovci organiziranoj u osnovnoj školi i drugim prostorima u ovom slavonskom mjestu. Vinkovačka bolnica našla se te ratne 1991. godine na svega nekoliko stotina metara od prve linije obrane grada, te je danonoćno granatirana sa srpskih položaja. U subotu 15. svibnja održat će se drugi po redu Hod za život, obitelj i Hrvatsku u Osijeku. Okupljanje počinje u 11 sati ispred sportske dvorane Viljuš, a nakon zadane rute slijedi prigodan program na trgu Ivane Brlić-Mažuranić. Osim ove aktivnosti, mnogi volonteri Hoda za život angažirani su i na drugim aktivnostima u cilju poboljšanja pomoći majkama, obiteljima i radnicima. Da. Poštovani gledatelji, kao što ste imali prilike vidjeti u traileru, razgovaramo o ratnoj bolnici Stari Mikanovci. Sa mnom u studiju je gospodin Samir Raguž, on je producent umjetničke organizacije Aser Savus. Dobar dan i dobro mi došli u dnevni divan. Hvala lijepo što ste me primili, dobar dan i pozdrav vašim gledateljima. Evo, imamo zanimljivu temu. Nakon mnogo godina snimljena je priča o ratnoj bolnici u Starim Mikanovcima. Jedna uistinu ovako intrigantna priča, mnogi su ju proživljavali u onom vremenu, no evo idemo krenuti od početka, kako je došlo do same ideje o filmu. Da, pa umjetnička organizacija Aser Savus prije jedno 6 godina, zapravo ovo će biti sad 6. filmski festival glumca, je pokrenila, znači filmski festival glumca i samim tim ušla u jedno novo polje, audiovizualno polje, pa smo se prebacili iz kazališne družine, napredovali smo umjetničku organizaciju i tako je počela ta naša audiovizualna priča sa filmskim festivalom glumca i s projektom Smoki, Slavonsko mobilno kino, gdje smo nabavili opremu za kino, možemo držati kino sada po domovima, kulture, dvoranama i tako dalje. I sad tu negdje, kako je prošle godine sve zamrlo u ovom COVID-u, profesor Nuhanović i u suradnji tu priči u Starim Mikanovcima sa načelnikom općine Marijom Milinkovićem su došli do ideje da snimaju film Ratna bolnica. I tako je. Mi smo prije toga već imali otprilike, tu znali smo s kim bi radili film, jer smo pokazivali film Zaboravljena bitka Nuštar, koji su radili Darko Bušnja i Hrvoje Đuka Bičanić. Tako da je zapravo naš izbor pao na njih kao jedan tandem, kao autorski dvojac. I zajedno smo krenuli u tu priču prije malo više od godinu dana. I evo sad je film tu negdje u jednoj sirovoj postprodukciji. Treba još malo ga izglancat s glazbom, sa grafičkom pripremom, odjavnom špicom i tako dalje. I nažalost, evo kako je vrijeme, ne možemo ga sad trenutno pokazati nikome s obzirom na ove epidemiološke uvjete, odnosno žao bi nam bilo pustiti film u kazalištu ili u bilo kojoj dvorani za 25, 30, 50 ljudi. Bolje je pričekati. Idemo krenuti od početka. Dakle, što se sve nalazi u filmu? U filmu su sugovornici, naravno sudionici iz tog vremena. To su medicinsko osoblje i stanovnici Starih Mikanovaca. Tko sve sudjeluje? Koliko je sudionika? Pa evo ovako, znači, prvo da kažemo da je to autorski dvojac Darko Bušnja, koji je zadužen za režiju, montažu, i Hrvoje Đuka Bičanić, scenarist filma. Umjetnička organizacija Aser Savus je producent filma. U filmu se pojavljaju naravno akteri tih godina, 91. godine u Vinkovcima. Naravno, neki su pokojni kao
pokojni ravnatelj bolnice, doktor Dolanski. Međutim, tu je doktor Švagelj, doktor Kasić, doktor Kuruc, doktor Vorgić. Tu je u filmu i Andrija Hebrang, koji je onda bio ministar zdravstva. Ante Nazor, ovaj, direktor dokumentacijskog centra Domovinskom ratu. I ostali, znači i ostali neke sestre, naravno Mikanovčani koji su to tamo organizirali, ravnatelj bolnice, ravnatelj škole u Mikanovcima koji nas svojim dnevnikom vodi kroz priču. I tako to je zaokruženo. Uglavnom su akteri svi koje smo mi htjeli, koje smo mi željeli u filmu su. Da se prisjetimo, dakle, 30 godina je prošlo, to je bila ratna bolnica, odnosno ispostava ratne bolnice u Vinkovcima. Znamo da je Vinkovačka bolnica bila na prvoj crti obrane svega par sto metara od prvih linija granatirana. Kako je to tamo izgledalo i koliko je bilo teško doći do samih materijala? Pa dobro, materijali se skupljaju od svakud, je li tako? Mislim, najvažniji materijal je s HTV-a. HTV-u smo to naravno naručili i platili. Postoji nešto materijala, moram se zahvaliti obitelji Koščić. Doktor Koščić pokojni je snimao 15.1. priznanje Hrvatske, pa su oni imali tamo jedan mali parti u toj bolnici, što su vrlo važni danas video snimci. Za nas postoji puno fotografija isto iz tog doba, koje smo mi morali digitalno obraditi i unijeti u film. I mislim da smo uspjeli s tim, da film ima tu autentičnost jednu, baš kroz te dokumentarne materijale, naravno i kroz izjave sudionika. O čemu je bilo riječ? Dakle, kako ide scenarij filma? Pa, scenarij filma je ravnatelj škole, znači da film počinje, uvodi nas u jedan kontekst ratnih vremena, znači naravno ljudi koji su prošli to sve znaju, ali ovaj film je napravljen i sniman je za buduće generacije, za 50-100 godina će neko to gledati i onda mora imati kompletnu informaciju. Znači uvodi nas u kontekst vremena, Vinkovci su napadnuti i tako dalje, bijesni rat u Vukovaru, Vinkovcima, Vinkovci su na prvoj crti, stvari su neizvjesne, šta će se dogoditi s tom Vukovarskom bolnicom. Mislim, u jednom trenutku naša bolnica je tu na 200-300 metara, kao što ste rekli u uvodu, bombardirana je stalno, oni su svi dole u podrumu i pojavljuje se ta ideja, odnosno potreba, više potreba, a onda slijedi ideja da se izmjesti bolnica Vinkovci u jedan mirni kraj, pada to u Stare Mikanovce odluka, u školu u Stare Mikanovce koja je relativno dobar objekat, kvalitetan, i seli se bolnica polako, zapravo svi se sele u Stare Mikanovce, ostaje ovdje samo ovaj bitni dio koji prima ranjenike i transportira ih poslije u Mikanovce gdje su se vršile neke operacije, zapravo otprilike 108 ili 110 operacija pod općom anestezijom i bilo je puno ranjenika. Mislim, i naravno tamo su otvorene i ambulante, tamo je bilo i rodilište, tamo je bila i pulmologija i ostali odjeli i okolo su razusuti u Mikanovcima. Tako da je to jedno vrlo značajno razdoblje baš za logistički dio rata koji je ovako malo zanemaren. Iako je prošlo 30 godina, mi sad već moramo sve te aspekte otvarati. Jer nije samo rat bio, mislim, rov i ovaj prvi dio, to je bilo najvažnije, naravno, ali rat je tu jedna gomila ljudi, logistike, zdravstva, koja je iza toga servisirala sve te ratnike na prvoj liniji. Kako je bilo slušati sve te priče nakon toliko godina? Vjerujem da je bilo potresno. Pa da, naravno. Mislim, svi akteri u filmu, svi sudionici, svi govornici u filmu su bili zapravo vrlo zadovoljni što mogu svjedočiti. Mislim, godine su prošle, naravno, neki su umrli. Sve manje i manje će biti svjedoka toga vremena. Tako da je bilo važno uhvatiti sve te ljude i snimiti. Mi smo pričali sa gospodinom Nazorom u Zagrebu, u dokumentacijskom centru, on se pojavljao u našem filmu, naravno dao je i potporu. Ali ti svi materijali koje je snimio Darko i Đuka su izuzetno važni. Čak i oni materijali koji ne uđu u film su za dokumentacijski centar vrlo važni, jer oni će biti poslije izgubljeni. Mislim, oni da sada nisu snimljeni, ne bi ih niko snimio u tom kontekstu u kojem smo mi radili. Upravo to sam htjela pitati. To je na kraju krajeva jedan dokument vremena. Koliko je bilo teško doći do točnih podataka? Znamo da za neke stvari podaci
podaci i ima ih i nema ih? Koliko vam je bilo teško i na koji način ste dolazili do njih? Pa evo, sad bi to mogao Đuka bolje odgovoriti da je sa mnom ovdje. On je scenarist filma, Đuka Bičanić, on je to sjajno napravio. Naravno da to postoji ta jedna unutarnja priča samog dokumentarnog filma od same te potrebe da se bolnica pokrene, do izmještanja te bolnice, do samih logističkih problema koje imate. Operacijona sala je tamo bila u nekom kupatilu velikom i tako dalje. Medicinske sestre su mijenjale su Mikanovčanke medicinske sestre, tamo se organizirala i kuhinja. I to je bio ogroman broj ljudi, to je bilo vrlo logistički zahtjevno, je li tako? Ljekarna je dole uspostavljena, čak velika ljekarna u koje su dolazile te donacije koje su bile ogromne u to vrijeme. I tako, znači, ta unutarnja priča se tu ide i prepleće se s tim sudbinama tih ljudi sve do 5. mjeseca 92. godine kad je ona zatvorena. Zanimljivo je to da ste snimali dokumentarni film o takvim specifičnim događajima ponovno u jedno vrijeme, također specifično u vrijeme korone. Koliko vas je to usporilo i događa? Tako je. Pa naravno, moramo se tu zahvaliti doktoru Šporčiću, ravnatelju bolnice Vinkovačke i svima koji su nam izašli u susret za naše potrebe snimanja. Naravno, u bolnicu nismo smjeli ući, a mi moramo tu snimati aktere. Ne možemo ih snimati u ovakvom studiju, što bi bilo na jedan način sintetički, nego mi moramo snimati međutim aparatima da bi dobili tu jednu autentičnost samog filma. Svi su nam izašli u susret. Naravno, stara bolnica je tu sad taman u obnovi. Ona je potpuno, pa nismo je mogli koristiti, ako bi ona isto bila okej. Ali ja mislim da smo uspjeli, da smo sve što smo htjeli, zapravo što su njih dvojica, Darko i Đuka, htjeli, mislim da smo uspjeli. Na kojim ste onda lokacijama snimali? Gdje se? Pa snimalo se na lokacijama u Mikanovcima, naravno u toj školi, u našoj bolnici u Vinkovcima. Snimalo se, Mikanovci su snimani iz zraka. Naravno, puno je tih dokumentarnih materijala HTV-a, znači ovih privatnih snimki, fotografija koji idu u jednom slideshow u filmu. I ovaj film ima dvije, to moram spomenuti, ima dvije jake točke, kako kaže Đuka. Znači, zapravo, to je dolazak ranjenika iz Vukovara. Pa to konvoja ranjenika iz Vukovara, to je bilo strašno, to je vrlo potresno. I ta bolnica, kako kaže dr. Andrija Hebrang, da nije imala druge svrhe, a imala je nevjerojatno svrhe, zapravo je te ranjenike primila u onom prvom valu. To je 108-109 ljudi bilo koji su bili u izuzetno teškom stanju, u kamionima, punim vode. To postoje sve snimci koje oni njih iznose van, to je vrlo potresno. I poslije toga ide ta jedna, znači ovo je jedna vrsta, zapravo je to, ovo je smrt, strašno rat, njegove najgore posljedice, i poslije toga ide život. To su zapravo ove rodilje, tamo se rodilo negdje oko 300-tinjak djece u Mikanovcima, pa su to te dvije jake točke filma, uz ovaj, naravno, logistički slijed svih ovih potreba kojeg smo mi imali, koji možda nije toliko atraktivan, ali je vrlo bitan za naš kraj i onda za općinu Vinkovci. I naravno, bitan je za povijest da ostane zapisan, a gdje bolje nego u dokumentarnom filmu koji će se onda puštati. Evo, možete li nam reći, što se tiče same premijere, nešto ste spominjali, dakle, na koji način će se održati premijera i kada se očekuje? Biće sigurno premijera, samo evo, mi smo htjeli imati premijeru i mi bi njega završili, zgotovili bi mi njega, međutim, kako nije moguće u ovom trenutku ništa organizirati veće, niti u našem, niti u Vinkovcima, niti u Mikanovcima. Mi smo odgodili tu premijeru za neka bolja vremena, možda za mjesec, dva, tri dana, ja ne znam kako će s ovim cijepljenom i da li će se to pustiti malo više ljudi. Bilo bi nam stvarno žao da 50 ljudi pogleda ovaj film, a mi ga ne možemo sad tu puštati 3, 4, 5 puta. Iako mi imamo na filmskom festivalu, to moram isto spomenuti, imamo taj Dan D, tako, to je dan filmova o Domovinskom ratu, gdje ćemo ga sigurno pustiti. Prošle godine nismo održali filmski festival zbog poznatih uvjeta epidemioloških, pa tako da smo propustili i premijeru Gavrana,
filma naše Biljane Čakić, krasan film, pa ćemo imati ta dva filma u tom dan D, a s tim da mi sa županijom, sa gospođom Karlić, organiziramo jedno gledanje filmova svih srednjih škola o Domovinskom ratu. Znači, sve svaka srednja škola, 250-260 koliko stane u kazalište, djece dođe za vrijeme nastave i gledaju filmove o Domovinskom ratu, tako bio film Zaboravljena bitka na Nuštar, bio je Ištvančićev film Pouke o čovječnosti prošle godine, tako da ćemo i naš pustati srednjoškolcima i naravno poslije i u sklopu našeg Smokija, Slavonskog mobilnog kina, gdje mi ovdje cirkuliramo okolo po općinama i po selima i po gradovima. Tako da mislim da će film imat će prilike publika vidjeti film na mnogim mjestima. Evo, veselimo se filmu. Moramo spomenuti i potporu. Kako ste zatvorili financijsku konstrukciju filma? Pa evo, financijska konstrukcija, naravno, to je Astar Savus povukao najviše i općina Stari Mikanovci. U početku priključilo nam se Ministarstvo branitelja koje sufinancira film. Koji su prepoznali tu važnost, rekli su da je to bitno, da je važno, da upravo iz tog logističkog aspekta, tog neatraktivnog dijela rata, da ga tako nazovemo, a koji je vrlo važan bio za servisiranje fronte i sveg ostalog. Na film su pomogli, znači, općina Mikanovci, sufinancira ga Ministarstvo branitelja, Vukovarsko-srijemska županija je pomogla, grad Vinkovci, općina Ivankovo, šume, uprava Vinkovci, to je to. A potporu su nam dali i Hvidera Vinkovci, udruga veterana 5. brigade Sokolovi, naravno i ostale udruge u Vinkovcima, sada i sve ne spominjem, koji izašli iz Domovinskog rata. Evo, spomenuli ste što će biti s festivalom glumca, poznatim festivalom glumca, svi ga željno iščekujemo, što će s njim biti ove godine? Pa evo, ove godine nam je Ivica Pucar, izbornik festivala glumca. Znači, izabrao je 21 predstavu od 70 i nešto predstava. Dosta predstava ima. Mi smo, sad je bio termin festivala glumca u petak, naravno, mi smo to sve odgodili prije 2,5-3 tjedna. S obzirom da je nemogući su uvjeti, hoteli su zatvoreni, oni su samo otvoreni za goste koji su unutra. Mislim, a festival glumca je jedan takav protokol koja dolaze, odlaze, naravno, novinara i svih ostalih. Veliko druženje. Veliko druženje. Bilo bi vrlo nezgodno sad to izvoditi, tako da smo festival glumca odgodili za 2.9. do 11.9. s tim da je prva predstava 1.9. u Osijeku, Višnjik, će se igrati u Tvrđi. Da, a ovi ostali 20 predstava onda se igra po našim gradovima u ovih 5 gradova. Evo, onda imamo se čemu veseliti, jedva čekamo i film, čekamo i festival glumca. Hvala vam lijepo što ste bili moj današnji. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje, slijedi naravno prilog. Uobičajeni radni dan u Otoku, pauza na radnom mjestu, uživanje u mirovini ili pak ritual od kojega se ne odustaje. Na terasama ugostiteljskih objekata ispijaju se kave. Gostiju ima i sada, no u vrijeme prije korone bilo ih je i više, a samim time kafići su bilježili povećanje broja prodanih napitaka. Dolaze ljudi na terasu, ali slabije, sve ljudi su se navikli na neke svoje drugačije rituale tokom korone i pokupali si aparate svoje, neki moji gosti stalni koji su dolazili, tako da su izgubili više naviku tu koju su imali prije svega. I koliko dnevno se kave proda danas? A ne znam, između 150 i 200 kava. Ne zvuči malo za sredinu poput Otoka, no ipak manje je u odnosu na ranije. Kako bi kao vlasnik kafića jednostavnije prebrodio ovu krizu, Marko je za svojih troje djelatnika ostvario pravo na potporu grada u iznosu od 5.000 kuna po zaposlenom. Ja ću dobiti na tri djelatnika koja imam 15.000 kuna. Puno će mi pomoći u daljem radu, jel? Objekta. Na ovaj način mi pomažemo upravo ljudima koji su najviše i osjetili probleme sa COVID-om, sa manjim prometom, slabijim radom. Dodijelimo 5.000 kuna ugostiteljima po svakom djelatniku, dakle, koliko zaposlenih, toliko i potpora. I svim obrtima, frizerskim salonima, brijačnicama i tako dalje.
što je ukupno 183 tisuće kuna izdvojenog novca iz gradske blagajne za pomoć poduzetnicima i obrtnicima, a prema iznosu sredstava pravo na potporu ostvarilo je više od 30 djelatnika u COVID-om pogođenim sektorima. Ono što je također važno, mi smo ove godine ih oslobodili plaćanja komunalne naknade, zakupa javnih površina i smanjili smo gradski prirez sa 10% na 5%. Dakle, ukupno gledajući, onako, to je, ja bih rekao, jedna dobra i financijska pomoć i prava skrb i briga o našim poduzetnicima. Poduzetnici i obrtnici su potpisali ugovore s gradom Otokom u nadi da ovo neće biti posljednja financijska pomoć grada jer korona još uvijek traje. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo dalje s dnevnim divanom. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje sljedeće goste. To su gospođa Zrinka Habjanović, koordinatorica Hoda za život iz Slavonskog Broda i gospodin Ivan Čaleta, također koordinator Hoda za život, ali iz Osijeka. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, za početak, možemo li predstaviti što je to Hod za život? Evo, najbolje da se vi sami predstavite. Pa, Hod za život je zapravo podrška životu, to bi mogli najkraće. Ako gledamo podršku u Hodu za život i podršku u životu, to je zapravo civilizacijsko pitanje. Neki ga smatraju vjerskim, neki ga smatraju političkim, ali kad kažemo civilizacijsko, mislim da smo rekli sve. Ako nas nestane, a tko će onda živjeti? Dakle, mi podržavamo zapravo život od samog početka, od začetka do prirodne smrti. Znači, to je onaj najkraći dio što je to zapravo Hod za život. Evo, možda malo nešto da čujemo u povijesti Hoda za život, kada je nastala. Možemo li reći da je to organizacija, akcija, udruga? Mi smo udruga, znači udruga Slavonija za život je registrirana je tu baš u Vinkovcima i iako ja jesam za Osijek, ja sam iz Vinkovaca. Iz Vinkovaca. Tako da, ali do sad smo znači djelovali na teritoriju cijele Slavonije. Ove godine su nam se Brođani odlučili na samostalan hod, tako da evo oni i ove godine Imotski su po prvi put imaju Hod za život. Mi smo tako isto odlazili u Zagreb. 2016. je prvi hod u Hrvatskoj bio u Zagrebu. I onda je sljedeće godine se priključio Split, pa onda treće godine je Zagreb, Split i Rijeka. A onda je došao i Osijek. Osijek i Zadar. Zadar je bio. Zadar bio, da. E onda prošle godine nije nitko. Zapravo bila je Rijeka, mislim, ali to je više onako... Zbog ove epidemiološke situacije i ove godine smo zapravo imali dosta problema. Hoćemo, nećemo, hoćemo dobiti dozvole, nećemo, ali evo, Bogu hvala, uspjeli smo i tu smo. Evo, to sam htjela pitati, koliko je teško organizirati Hod za život, dakle, to je velika akcija, mnogo ljudi, koliko je teško to sad organizirati u ovo vrijeme korone, kada svi moramo paziti na mjere i na koji način se organizira Hod? Pa koliko je teško. Ja bih rekla zapravo da ako imate posloženu ekipu i prave ljude oko sebe da je onda i najteži posao lagan. Tako da evo ja ove godine sam prvi put zapravo u ulozi koordinatora u Slavonskom Brodu. Inače sam iz Valpova, moram to naglasiti, nisam iz Broda. Pozdrav Valpovu. Da, tako da je teško. U smislu veliki opseg posla i to je puno nekakve i logistike i administracije i svega. Međutim, evo, puno toga obavljamo online, zahvaljujući svim ovim tehnologijama, tako da koliko je to nekad i otegotna okolnost, toliko je nekad i lakše jer možemo u isto vrijeme svi sudjelovati i biti tu negdje. Tako da, kad se slože dobri ljudi, onda je to sve lagano. Evo, imate li možda podatak koliko sveukupno ima ljudi trenutno u udruzi? Sama udruga ne broji puno ljudi. To vam se svodi, znači organizacijski odbor nas desetak, čak sam puno i rekao. Ali, dakle, to je onaj motor, a onda se to širi. Onda ja nađem nekog, ovaj nađe i tako. I onda u svakom gradu, u svakom mjestu, znači, imamo još volontera, gdje onda oni opet imaju svoju ekipu i to je onako kao neutroni.
se širi, a onaj nukleus je uvijek isti, znači nema tu puno ljudi koji se time bave. I ono što je rekla Zrinka, znači kad su ljudi dobro posloženi, posao brzo ide, a da je lako, nije. Nije lako, teško je, pogotovo u ovim epidemiološkim zahtjevnim zapravo vremenima. Teško je, ali evo, mi pokazujemo da nije nemoguće. Evo, što je to za što se vi zalažete? Dakle, između ostalog, to je pravo na život, no vi podržavate i radnike, podržavate i obitelji. Evo, možda malo da nam kažete o svom programu. Da, ono za što se mi zalažemo je zapravo zalažemo se za društvenu i zakonsku i svaku zapravo zaštitu života od samog njegovog začeća. Dakle, to je ono što je naša prva zapravo, prvi naš cilj. Isto tako, cilj nam je širiti informaciju o samom životu. Dakle, informaciju koja je temeljena na znanstvenim činjenicama. Jel? A to neprestano ponavljamo, mnoge žene pogotovo u ranim stadijima trudnoće, nisu niti upoznate sa svim tim znanstvenim činjenicama. Naprimjer, činjenica da dijete u majčinoj utrobi već 18. dan kuca srce. Činjenica da dijete često 50% slučajeva ima različiti spol od majke, ima različiti DNK od majke. Da dijete u majčinoj utrobi se rita, osjeća bol u trenutku pobačaja, da se dijete isto tako i smije. Tako da je naš cilj širiti tu informaciju da ona dođe do svake majke, do svake obitelji, do supruga, do okoline koja zapravo treba biti podrška toj trudnici. Tako da u trenucima zapravo mi želimo učiniti kao društvo postići to da 9 mjeseci utrobi majke bude najsigurnijih 9 mjeseci našeg života. I onda tu svi trebamo djelovati kao pojedinac i kao društvo da zaista ta žena, majka, iznese to do kraja u što mirnijem jelom okruženju. Tako da, evo, s te strane očekujemo i nekakvu zakonsku zapravo zaštitu, jel, od političara koji nas predstavljaju i na lokalnoj i na nacionalnoj razini, jel, jer smo mi kao društvo zapravo suodgovorni u zakonima koje donose, koje izglasavaju naši politički predstavnici. Tako da je odgovornost zapravo na svakome od nas da širimo tu informaciju, da se zalažemo i da pružamo konkretnu pomoć, da se osvrnemo oko sebe, da vidimo kada je trudnica u potrebi, kada je obitelj u potrebi, jel? Da ne ostane to samo neka priča, neko izvikivanje parola, nego da zaista konkretno djelujemo. Što biste onda rekli, kako je to u Hrvatskoj organizirano što se tiče pomoći trudnicama, majkama, možda nekim koje nisu ni planirale trudnoću, dogodi se? I što sad, koliko Republika Hrvatska u tome pomaže, koliko pomažu gradovi, lokalne zajednice, koliko pomaže općenito društvo i kako bi doprinijelo da se žena u tom trenutku odluči donijeti dijete na svijet i da se osjeća pritom sigurno? Pa ja bih evo rekla da dovoljno govori brojka, podatak da se 70% žena odlučuje na abortus zbog pritiska supruga ili okoline ili zbog financijskih razloga. Dakle, to je prevelika brojka, iznimno velika, jel, brojka. I zapravo, evo, mi kao pojedinci, kao društvo, trebamo raditi na tome. Žene se već na razgovor za posao pita planiraju li imati djecu. Ako odgovore potvrdno, vrlo je vjerojatno da taj posao neće dobiti, a sigurno da neće ući u uži krug. Tako da sve su to stvari koje trebaju biti zapravo zakonom određene. Isto tako politike na lokalnim razinama gdje bi se podržavalo politika gdje bi se omogućilo ženama da imaju djecu, da budu sigurne, odnosno obitelj, jel, da se naša djeca rađaju u Slavonskom Brodu, u Vinkovcima, u Iloku, u Osijeku, da ostanu tu, da stvaraju svoje obitelji. Za sad, evo, nije baš najsjajnije i stoga evo i mi hodamo zato da pokažemo ženama, zaista njihovim obiteljima i partnerima da nisu sami, da imaju podršku, da se imaju kome obratiti. Evo, očigledno da vlast tu, pardon što vas prekidam, vlast tu zapravo malo čini. To sam htjela pitati. Ili nikako. I to vam se sve više svede na udruge. Evo, nedavno je otvorena u Vinkovcima kuća za majke koje nisu sigurne, nisu željene, nisu voljene, ostale su u drugom stanju, željele bi to dijete roditi,
ali ne znaju kad bi, kud bi i zapravo ta, tu znači pokraj nas u pokraj Ulmanovog prolaza, mislim da je, ne znam, Gundulićeva. Dakle, centar za život. Ljudi koji imaju takvih problema mogu se javiti. Ali to nije institucija državna, lokalna. Ok, oni imaju u nekim sredinama lokalne strukture vlasti imaju, odnosno daju podršku takvim udrugama, ali u nekima baš i ne. Kako je vaše iskustvo? Pa ja, koliko vidim u Vinkovcima, mi uvijek imamo dobru suradnju za sve ove akcije. Evo, i sad sam sreo gradonačelnika, on je uvijek za. Znači, i koliko znam, pomogao je i županija isto, koliko vidim, pomaže. Naravno, moglo bi se i više. Ali tu je, mislim, više pozvana država, vlast, znači, urediti taj zakonski dio, taj zakonski okvir, on bi onda bio jedna veća sigurnost. Pa, rekao sam da je to civilizacijsko pitanje. Pa, ja doista ne vidim problema ako žena želi roditi, pa neka ga da na usvajanje. Imate toliko ljudi, parova, koji ne mogu imati djecu, a željeli bi ih odgajati. Imaju uvjete za odgoj, a evo, nisu u mogućnosti, znači, imati svoje potomstvo, pa onda im dati da oni odgajaju i da to dijete vole i da to dijete danas sutra ima svoju obitelj. Koliko je to moguće zakonski uskladiti? Dakle, to nije samo jedno područje, to je i zakon o radnicima i zakon o demografiji. Dakle, mnogo je tu povezano. Sve to povezano. Ima li netko tko o tome brine? Da. Mi sigurno brinemo da to dođe do onih koji donose zakone. Evo, to svojim hodovima kroz sve gradove od 2016. godine kad je bio prvi hod. Evo, mi smo svoj dio odrađujemo svake godine i brinemo se da to dođe i da nas čuju oni koji će donositi zakone, da pojednostave i te procese i da omoguće jednostavno pravo ženama u Hrvatskoj da imaju djecu, da mogu biti sigurno u svojoj trudnoći, da ne moraju brinuti o egzistenciji, o financijskoj situaciji, da evo, se to uredi na taj način. Tako da mi smo glasni i hodamo veselo, srčano i nadamo se da će oni koji donose zakone to i čuti. Ako gledamo ekonomski, djeca nisu trošak. Oni su investicije. Dakle, ta djeca koja se danas rađaju, oni su kroz nekih 20 godina oni koji će biti potentni, oni koji će ostvarivati, zarađivati i hraniti nas koji ćemo valjda biti u mirovini. Znači, to je ekonomski gledano jedna investicija. Znači, to nikako nije trošak, gledajući ekonomski. Koliko je tu važan dijalog? Dijalog svih čimbenika u društvu, dakle, da o tome se razgovara, da to nije neka tabu tema, nego da je otvorena tema za razgovor o kojoj se donose normalni zakonski okviri, kao i... Ste u pravu, da. Razgovor je bitan, samo kako ćete razgovarati, ako oni koji ne misle ovako kako sad mi razgovaramo, oni ne žele razgovarati, dakle, vi nemate onda s kim razgovarati. A da se razgovorom da sve, ja sam uvjeren da se da sve razgovorom, jer radim u školi i ja nemam drugih načina uvjeravanja djece nego razgovorom. Razgovorom. Evo, možemo sada i najaviti hod za život. Hod ovako, točno se zove, evo možete vi reći kako se točno zove hod za život, ali jedan poseban u Osijeku. Da, koje hoćeš ti, Ivane, Osijek predstaviti? Osijek se kreće iz trga, odnosno to je park Kralja Držislava, popularna školjka. Kreće se, znači, prema glavnom trgu, trgu Ante Starčevića. Malo smo imali problema oko dobivanja tih dozvola, ali evo, na kraju smo uspjeli i dobili smo i podršku i grada Osijeka i županije, ali i ostalih gradova u okruženju, znači između ostalih i naše županije i naših Vinkovaca. Tako da ne mogu sad točno se sjetiti definicije. Svake godine imamo definiciju... Geslo je ove godine. Ovogodišnje, da, ovogodišnje geslo hoda je za zaštitu svakog ljudskog života od začeća bez diskriminacije.
Dakle, u subotu je hod, u subotu 15. svibnja. U subotu 11. Se okupljamo i onda krećemo prema trgu. Nećemo ove godine, dakle, zbog svih tih pravila i epidemioloških jednostavno ograničavanja, ograničenja, nećemo moći ono što smo zamislili, ali ćemo dati poruku. Kakav će biti program? Evo, spomenuli ste poruku, pretpostavljam da će to na trgu Ivan Grlić Mažuranić, gdje ćete se na kraju nakon cijele rute okupiti? Na trgu Ante Starčevića. U Brodu je Ivan Grlić Mažuranić trg. Da, mi evo program u biti na trgu još uvijek planiramo i dogovaramo, baš evo sukladno tim pratimo epidemiološku situaciju. To je valjda najizgovaranija rečenica. Da. Pratimo epidemiološku situaciju i svakako ćemo postupati u skladu s njom. Jel, kako trenutno bude, kakve trenutno mjere budu na snazi. U skladu s tim ćemo prilagoditi i program. Svakako će, vjerujem, i u Osijeku i u Slavonskom Brodu i u Zagrebu, Imotskom, koji hodaju poslije nas, ta povorka biti vesela, popraćena pjesmom, pozitivom, pozitivnim porukama, dakle, onako u jednom veselom ozračju, kako to i priliči kad se slavi ljudski život. Tako će biti do samog kraja programa. Mi pozivamo sve, pozivamo i političare, iako znam da je to dan šutnje, ali taj dio ne spada u politiku. Sad sam rekao, znači, pojavljivanje me na hodu i prošli put su se pojavili političari. Dakle, to mi, barem ja ne smatram političkim poenom ili ne poenom ako nije došao. To samo govori o njemu i u njegovom stavu, je li on za život ili je protiv za života. Znači, tu nema treće opcije, ili jesi za život ili si protiv života. Znači, nešto između ne postoji. Nema tu one, kako kažu, političke korektnosti, pa si sad tamo, sad vamo. Znači, to ne postoji. Evo, preostanem još pozvati naše gledatelje koji vas sve žele podržati, sve pozvati da dođu i pridruže vam se, dakle, u hodu za život. Hvala vam lijepa što ste bili moji današnji gosti. Hvala vama. Hvala vama. Poštovani gledatelji, a mi nastavljamo sa dnevnim divanom. Evo, nastavljamo se na ovu temu. Bio je svjetski dan kretanja 10. svibnja. Kako je to izgledalo, pogledajte u prilogu koji slijedi. Pretilost je najstariji i još uvijek najčešći zdravstveni problem koji se može redovitom fizičkom aktivnosti u potpunosti eliminirati. A stara narodna poslovica kaže kako je lakše zdravlje održati nego ga povratiti. Živimo svi užurbano, sjedilački način života nam zapravo dovodi do niza problema i do debljine i bolesti lokomotornog sustava, tako da evo, ovim putem želimo potaknuti ljude da u svoj svakodnevni život uvrste što više kretanja. Svake godine Svjetski dan tjelesne aktivnosti obilježavaju javne zdravstvene ustanove, gradovi, županije, ali oni najmlađi u vrtićima i školama, kako bi uz igru bili upoznati sa svim dobrobitima tjelesnog kretanja. Svjetski dan kretanja obilježen je i u Vinkovačkom gradskom parku Lenije, u okviru kojeg je otvoren i novo izgrađeni moderni park za najmlađe. Dobili smo jedno prelijepo igralište, evo ovdje u Lenijama, u jednom stvarno prekrasnom ambijentu. Uživati u zelenilu, uživati u igri, nema ništa ljepše od toga. Baš ovo je prigodno da se ovako igralište i hodačka staza otvore baš na sam dan, Svjetski dan kretanja. Inače, ovaj projekt, nositelj projekta je Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Županijski zavodi su partneri u provođenju projekta zajedno sa lokalnom zajednicom. Osim igrališta u gradskom parku Lenija, nije na šetnici prema Sopotu, za sve ljubitelje vježbanja postavljene su i sprave za vježbanje, kao i jedan prostor za preslačenje beba i nekoliko koševa kako bi evo, i staza dobila svu onu potrebnu opremu i naravno i tu se kroz projekt zahvaljujemo onima koji su pisali projekt i promišljali o Vinkovcima na taj način. Ovo je najbolji način kako potaknuti aktivan život kroz igru te kako promovirati zdrav način života u Vinkovcima. Loše životne navike, među kojima je fizička neaktivnost, rečeno je na obilježavanju Svjetskog dana kretanja, rizik su za nastanak velik broj zdravstvenih problema, dok je globalni problem postala i pretilost, koja zahvaća 45% žena, 65% muškaraca i 22% maloljetnih osoba. Stoga je kretanje u današnje vrijeme sve više potrebnije kod svih dobnih skupina. Mi želimo ljude potaknuti da se što više kreću u svakodnevnom životu, znači
da pokušaju izbjegavati javni prijevoz, znači da se pješice odlazi na posao ili kažem i da se što više hoda. Živjeti zdravo je sigurno nešto što trebamo od malena usaditi svima našim najmlađima. A to ćemo kroz igru u prirodi, kroz igru na ovakvim igralištima, šetnju sigurno doprinijeti da oni kada budu stariji također borave vani, svoje onda na taj način odgajaju i to je nešto što će nas činiti zdravijima, zdravim društvom. Stručnjaci tako predlažu svega 30 minuta umjerenog ili pak intenzivnijeg kretanja dnevno, kako bi se očuvalo zdravlje i samim time povećalo dobro raspoloženje. Hodanje nam je važno ne samo što spriječava ove kronične bolesti, nego čuva naše mentalno zdravlje, jer se hodanjem luči hormon sreće i osjećamo se zadovoljniji, sretniji, manje depresivni kada provodimo na zraku. Veselite se, igrajte i skačite na Svjetski dan tjelesne aktivnosti, ali zapamtite, to trebamo raditi svakoga dana, jer tijelo je naš najživlji i najljepši hram. Evo, čuli ste, poštovani gledatelji, krećite se, hodajte, boravite u prirodi za duži i zdraviji život. Ovim prilogom došli smo do kraja još jednog dnevnog divana. Preostaje mi još prepustiti vas hitu dana i pozvati da ostanete uz program Plave Vinkovačke televizije. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Želim vam ugodan ostatak dana. Noć, koja noć, moja nije.
zime pjesme.